Kroz povijest su mnoge kraljevske obitelji prakticirale srodničko parenje, kako bi osigurale ili proširile svoju moć, ali nijedna toliko kao zloglasna kuća Habsburg. To je dovelo do jedne od najviše srodnički povezanih ženskih loza u povijesti, koja je kulminirala s Marijom Antonijom Austrijskom, najviše srodnički povezanom princezom u povijesti. Krhka, kratkog života i posljednja u svojoj lozi, njezina priča predstavlja vrhunac stoljeća međusobnih brakova. Zajedno sa svojim deformiranim ujakom, kraljem Karlom II, obilježila je tragičan kraj španjolske dinastije Habsburgovaca. Ali da bismo razumjeli kako se najmoćnija europska obitelj urušila, moramo se vratiti kroz zamršenu mrežu Habsburške povijesti. Habsburgovci su započeli u surovim pograničnim područjima Švicarske i Austrije u srednjem vijeku. Kako su godine prolazile, Habsburgovci su počeli osvajati velik dio Europe, ali ne prvenstveno kroz krvave ratove. Ne, dobro. Ovladali su umijećem sklapanja brakova kao sredstva za stvaranje saveza koji su im omogućili da preuzmu golema carstva. Do kasnog 15. stoljeća naslijedili su Španjolsko prijestolje, postavši najnezaustavljivija sila Europe, obitelj čija moć nije poznavala granice. Godine 1556. ovo golemo carstvo podijelio je Karlo V između dviju grana svoje obitelji, svog brata Ferdinanda i sina Filipa, stvorivši dvije kraljevske velesile. Austrijski Habsburgovci, koji su vladali srednjom Europom, i španjolski Habsburgovci, koji su upravljali carstvom koje se protezalo od Madrida do Amerike. Ali njihova strategija zadržavanja moći u obitelji imala je svoju cijenu. Vjenčavali su se međusobno iznova i iznova i iznova. Ova iskrivljena tradicija dovela bi do razarajućih genetskih posljedica unutar same dinastije, uzrokujući njezino propadanje. Bezbroj je ličnosti s kojima bismo mogli započeti, a srodstvo traje stoljećima. Ali naša priča počinje s Margaretom Austrijskom, kraljicom Španjolske, jer nakon nje brakovi su postajali sve tješnjima, genetika slabijom, a pad sve neizbježnijim. Margareta Austrijska rođena je na Božji 1584. godine u gradu Grazu u vojvodstvu Štajerska, na području današnje Južne Austrije. Njezin otac bio je Karlo II, nadvojvoda Austrije, a majka Marija Ana Bavarska. Kao i kod mnogih europskih kraljevskih obitelji, njihova krvna loza bila je isprepletena brakovima među rođacima, ali ovaj je otišao još dalje. Bili su ujak i nečakinja. Ipak, unatoč bliskom srodstvu, 12 od njihove 15 djece doživjelo je odraslu dob. Margareta, osmo dijete, rođena je u prepunom i ambicioznom kućanstvu, okružena starijom braćom i sestrama, koji su već bili pripremani za veličinu. Iako je Margareta potjecala s austrijske strane obitelji, pripadala je štajerskoj grani Habsburgovaca, koja nije bila dio glavne loze. Moćnija Habsburška linija vladala je Austrijom kao nadvojvode, upravljajući iz svoje utvrde u Beču. U to vrijeme na čelu glavne loze bio je Rudolf II, ekscentričan čovjek više zainteresiran za zapošljavanje umjetnika i mađioničara na Bečkom dvoru nego za upravljanje Habsburškim posjedima. Ipak, njegova je obiteljska loza slabjela, a Margaretina grana nosila je opasni potencijal, pa su jednog dana mogli nadmašiti svoje rođake i preuzeti vlast u Beču. Ta je mogućnost učinila mladu Margaretu, iako je dolazila iz takozvane mlađe loze, ključnom figurom na šahovskoj ploči Habsburške političke moći, kao što ćemo vidjeti. Odrastajući na mlađem Habsburškom dvoru u Grazu, naučila je govoriti i čitati latinski, jezik znanosti i katoličkog bogoslužja. U ranonovovjekovnoj Europi od mladih dvorskih dama očekivalo se poznavanje manira, mode, plesa i često glazbe. Mnoge su, poput Margarete, pisale pisma na poljskom, njemačkom, latinskom, talijanskom ili engleskom jeziku, koristeći ukrašenu kaligrafiju. Tako je Margareta provodila svoju mladost. Također je bila svjesna politike svoga vremena. Habsburgovci su vladali Svetim Rimskim carstvom, velikom skupinom stotina malih kneževina i slobodnih gradova koji su bili samo labavo povezani odanošću Svetom Rimskom caru. Obično najstariji član austrijskih Habsburgovaca. Stoljećima se Sveto Rimsko carstvo držalo nježne iluzije jedinstva. Ali ta se iluzija raspala 1517. godine
kada je protestantska reformacija zapalila oluju vjerske pobune. Kako su se luteranske i kalvinističke države odvajale, stoljeća carskog poretka počela su se urušavati. Margareta je rođena usred tog kaosa, u doba rastućih napetosti, produbljivanja podjela i rascjepkanog carstva na rubu propasti. I uskoro će i njezin vlastiti život biti uvučen u oluju. Kad je bila vrlo mlada, počelo se razmišljati o mogućem braku Margarete. Pojam poput tinejdžera nije postojao u ranonovovjekovnoj Europi. Iz djetinjstva ste prelazili u odraslu dob s početkom puberteta, obično oko 13. ili 14. godine, što se široko smatralo granicom između nevinosti i odgovornosti. Stoga se smatralo potpuno normalnim da se kći kraljevske loze uda kao diplomatski pijun kad dosegne tu dob. Naravno, za žene iz kraljevskih obitelji brak je rijetko bio stvar ljubavi, a ako ste bili Habsburgovac, gotovo sigurno ste se udavali za rođaka. Srodničko parenje nije bilo tabu, već strategija. Ujedinjenje austrijske i španjolske grane nije bilo rizično, već pravedna moć, za koju su vjerovali da je najsigurnija kad je povezana jednom stvari, vlastitom krvlju. U Margaretinom slučaju, inače bi se možda udala za manje važnog plemića, no njezin rođak, car Rudolf II, nikada se nije oženio, unatoč nizu pregovora o braku tijekom godina. I najvjerojatnije bi ga naslijedio njegov brat Matija, koji je također bio bez djece zbog toga. Stvarnost je bila da će mlađa štajerska grana kuće Habsburg vjerojatno naslijediti i postati vladajuća grana u Beču. Jednog dana, s Margaretinim bratom Ferdinandom, mogućim budućim carem Svetog Rimskog carstva. Iz tog razloga, Margaretina ruka u braku postala je važno diplomatsko sredstvo u europskoj politici moći. I tako je, u prvim mjesecima 1599. godine Margareta stigla u Španjolsku u sjaju ceremonije i očekivanja, predodređena da se uda za svog rođaka iz španjolske grane dinastije. Ova veza nije bila skandal prema tadašnjim standardima, ali je ipak bila upečatljiva. Filip III, tek u svojim 20-ima i već opterećen kraljevskom odgovornošću, oženio se djevojkom od samo 14 godina. Ovim brakom Margareta nije postala samo kraljica Španjolske, već i ceremonijalna carica svjetskog carstva. Do 1599. godine španjolska kruna je pripojila Portugal i njegova prekomorska bogatstva, vladajući golemim dijelovima Amerike, Kariba, Afrike, Azije i Pacifika. Tako je 14-godišnja Margareta, kada se udala za Filipa III u travnju 1599. jednom ceremonijom postala vjerojatno najmoćnija žena na svijetu. Ali iza blistave fasade palača i ceremonija, što ju je čekalo? Život utjecaja ili život izolacije i dužnosti? Filip III je, na papiru, bio jedan od najmoćnijih ljudi na svijetu. Upravo je naslijedio španjolsku i portugalsku krunu od oca Filipa II. Strog i neumoljiv vladar koji je desetljećima vodio ratove diljem Europe kako bi slomio protestantizam i vratio katoličku dominaciju, ali je pritom ostavio iza sebe podijeljeno i bankrotirano kraljevstvo. U to nemirno nasljedstvo stigla je 14-godišnja Margareta, ali nema sumnje da je imala utjecaj. Njezin muž, za razliku od svog oca, bio je neodlučan i lako podložan tuđem utjecaju, a ona je brzo počela tiho, ali sve više utjecati na njega. Njezina je misija bila jasna, usmjeriti španjolsku vanjsku politiku prema interesima svoje austrijske rodbine. Srećom po Margaretu, njezin brak s Filipom bio je blizak i pun nježnosti, a ubrzo su dobili i djecu. Zapravo, rijetko je bilo razdoblja u ostatku njezina života kada nije bila trudna. Ali ovo nije bilo obično kraljevsko podrijetlo. I Margareta i njezin suprug, Filip III, rođeni su iz brakova između ujaka i nećakinje, što ih čini jednima od najviše imbridiranih osoba u europskoj kraljevskoj povijesti. Njihovi su geni bili toliko povezani da je obiteljsko stablo više nalikovalo krugu nego grani. Svako dijete koje su dobili bilo je rezultat stoljeća zatvorenih krvnih linija, a svaka trudnoća nosila je ne samo nadu za dinastiju, već i rizik od genetskog kolapsa.
Unatoč tim izgledima, Margareta je rodila najmanje 8 puta i, što je izvanredno, 5 njezine djece doživjelo je odraslu dob. Za par s tako opasno isprepletenom deoksiribonukleinska kiselina ishod je bio pravo čudo. Ipak, čak su i preživjela djeca nosila teret svoje krvne loze, a genetske posljedice postale su jasnije u sljedećoj generaciji. Dana 22. rujna 1601. Margareta je rodila prvo dijete Herm Filipa, kćer Anu Mariju Mauriciju. Kao i njezina majka prije nje, Ana Marija je udana vrlo mlada, zaručena za kralja Luja XIII od Francuske sa samo 10 godina i vjenčana 1615. godine. Sa 14 godina Ana Marija je imala mrtvorođenče, a zatim 4 spontana pobačaja prije nego što je rodila 2 zdrava dječaka. Uključujući Luja XIV od Francuske, najmoćnijeg apsolutističkog kralja Europe. Margareta i Filip imali su još djece iz braka. Djevojčica, Marija, nažalost je umrla samo mjesec dana nakon rođenja, u proljeće 1603. godine. Njihovo 2 mlađe djece, Margareta i Alfons Moris, također su umrli u dojenačkoj dobi ili djetinjstvu, ali srednja djeca su preživjela. Najstariji dječak zvao se Filip po svom ocu, a nakon njegovog rođenja, kralj je obasipao Margaretu ljubavlju i pažnjom. Rođen u travnju 1605. godine, postaće kralj Filip IV. Od Španjolske. Jednog dana Marija Ana, rođena 1606. udala se za Ferdinanda III. Iz dinastije Habsburg. To joj je bio prvi rođak, jer je on bio sin Ferdinanda II. Margaretin stariji brat, Marija Ana, rodila je 6 djece, ali samo 3 ih je doživjelo odraslu dob. Napokon, 1607. godine, Margareta je rodila dječaka po imenu Karlo, a 1609. još jednog sina po imenu Ferdinand. Karlo je živio samo do svojih srednjih 20-ih, ali je bio cijenjena osoba na dvoru, koju su nakratko smatrali mogućim budućim kraljem. Kad je njegov stariji brat, kralj Filip IV, teško obolio. U jednom trenutku 1620. Ferdinand, kao najmlađi od preživjele braće, ušao je u crkvu i postao kardinal, potaknut majčinim utjecajem na njegovu vjeru. U najranijim godinama bio je poznat po rimokatoličkoj pobožnosti. Također je imao političku karijeru služeći kao guverner Španjolske Nizozemske na području današnje Belgije. Neko vrijeme Filip III nije bio među najodlučnijim monarsima. Bio je poznat po tome što je bio podložan tuđem utjecaju i lako ga je bilo nagovoriti, čak i od strane supruge. Španjolska je i dalje bila na čelu Velikog carstva, ali su desetljeća ratova s Francuzima, Nizozemcima, Englezima i Turcima ispraznila njezinu riznicu. U Madridu se pojavio očajnički krug reformatora koji je tražio hrabre poteze za spas preostale španjolske slave. Margareta nije bila dobar utjecaj u tom pogledu. Duboko konzervativna, Margareta se žestoko protivila svim prijedlozima za smanjenje troškova za crkvu i kraljevske ceremonije. Rezultat je bio katastrofalan. Ekonomska situacija Španjolske nastavila se pogoršavati, a vlada je više puta bankrotirala tijekom vladavine Filipa III, baš kao i za vrijeme njegova oca. U središtu španjolskog dvora izbio je žestok sukob za vlast. Frakcija dvorjana otvoreno se suprotstavila Margareti, optužujući njezin fanatični katolički žar da iskrivljuje kraljevu prosudbu i uvlači carstvo u kaos. Više puta se sukobila s vojvodom od Lerme, najmoćnijim španjolskim plemićem i pravim vladarom iza slabog prijestolja Filipa III. Nevoljko je poštovao njezinu lukavost i oštar politički instinkt, ali također nema sumnje da ju je smatrao ozbiljnim problemom i pokušao ju sušio je isključiti iz vlasti. Sa svoje strane, Margareta je sklopila savez s nekoliko drugih ženskih članica dvora, iako su bile isključene iz službenih uloga. One su suptilno oblikovale politiku kroz osobne veze, strateško savjetovanje i tihu uvjerljivost, ostvarujući stvarnu moć iz sjene kraljevskog dvora. Među Margaretinim saveznicama bila je i carica Marija, udovica Maksimilijana II, koja je utjecala na španjolski dvor do smrti 1603. Ipak, trajniji je bio savez Margaret s Marijinom kćeri, Margaretom od Križa, kraljevskom časnom sestrom poznatom po svojoj pobožnosti
i vezama na dvoru. Zajedno su ove tri austrijske Habsburgovke usmjeravale Filipa III. Prema izrazito proaustrijskoj i prokatoličkoj politici. Tako je, kada se brat Margarete, Ferdinand II. Suočio s protestantskom pobunom u Češkoj 1618. godine, što je potaknulo 30-godišnji rat. Španjolska je brzo podržala Austriju. Njihov zajednički cilj bio je obnoviti katoličku vlast i Habsburšku nadmoć u podijeljenom Svetom Rimskom carstvu. To je bila sudbonosna odluka koja će iscrpiti Španjolsku do kraja. Rat se otegao desetljećima, a kad je Margitov sin, kralj Filip IV. Umro 1665. godine, Španjolska je bila sjena svoje nekadašnje slave. Potpuno zasjenjena od strane Engleske, Francuske i drugih. A tragičnu cijenu tog pada snosit će sljedeći Habsburški kralj. Na kraju, iako je Margareta uspjela nametnuti proaustrijsku politiku svom slabašnom mužu i nadmudriti vojvodu od Lame u tom pogledu, nikada neće doživjeti vidjeti plodove te iste politike. Ostvarene, preminula je 3. listopada 1611. godine od komplikacija izazvanih porodom, nakon što je rodila sina, Alfonza Mauricija, koji će i sam umrijeti prije svog prvog rođendana. Imala je tada samo 26 godina. Kralj Filip bio je shrvan i njezinom smrću i nikada se nije ponovno oženio, iako je imao samo 33 godine. Umro je 10 godina kasnije. Unatoč svom kratkom životu, Margareta je uspjela oblikovati dvorsku politiku i za sada osigurala nasljedstvo dinastije. Ipak, kako je 17. stoljeće odmicalo, Habsburgovci su još više inzistirali na svojoj pogubnoj, incestuoznoj tradiciji, gdje su ujak i nečakinja iz generacije u generaciju stupali u brak u očajničkom pokušaju da očuvaju čistoću vlasti. Ali cijena je bila katastrofalna. Marija Ana od Španjolske rođena je 18. kolovoza 1606. u palači Escorial, sjeverno od Madrida. Njezin otac, kralj Filip III. Od Španjolske, vladao je velikim Iberskim carstvom od 1598. U to vrijeme Španjolska se smatrala najmoćnijom silom u Europi. Vladala je velikim dijelovima Italije, niskih zemalja i imala golemo kolonijalno carstvo. Diljem Amerike, Kariba, pa čak i na Filipinima, španjolski dvor bio je, shodno tome, mjesto golemog bogatstva, a mlada Marija Ana odrasla je u luksuzu, nezamislivom sjaju, ali i u gušećim kraljevskim dužnostima. Majka Marije Ane bila je Margareta Austrijska, prva rođakinja njezina oca. Jednom udaljena, veza koja nije bila nimalo neobičajena u opasno zapetljanom obiteljskom stablu dinastije Habsburg. Do rođenja Marije Ane. Stoljeća obsesivnog međusobnog parenja pretvorila su Habsburšku krvnu lozu u genetsku tempiranu bombu, ispunjenu preklapajućim rodoslovljima i razornim zdravstvenim rizicima. S očeve strane potjecala je od kralja Filipa II. Španjolskog i njegove nečakinje, nadvojvotkinje Ane Austrijske. S majčine strane još jedan habsburški brak između Karla, drugi od unutarnje Austrije, i Marije Ane Bavarske, ujaka i nečakinje. Marija Ana bila je u srodstvu sama sa sobom kroz više grana istog isprepletenog obiteljskog stabla, no, začudo, nije pokazivala ni jednu od zloglasnih habsburških deformacija ili bolesti. Barem ne izvana. Najgore je tek dolazilo, a buduće generacije neće imati istu sreću. Marija Ana bila je četvrto dijete svojih roditelja. Ana je postala kraljica Francuske, a njezin brat 1621. kralj Filip IV. Španjolski. To se dogodilo nakon što je njihov otac prerano preminuo u dobi od 42 godine nakon što je obolio od bolesti. To ni danas nije sigurno, iako se među mogućim uzrocima navode tifus ili gripa. Prije očeve smrti, na španjolskom dvoru godinama se raspravljalo o tome za koga će se Marija Ana udati. Nakon smrti kralja Filipa III, njezin brat Filip IV preuzeo je kontrolu nad njezinom sudbinom. Svi pogledi su bili usmjereni prema jednom kontroverznom i rizičnom planu, takozvanom španjolskom braku. Predloženi brak, koji bi izazvao žestoke diplomatske bitke, potaknuo nacionalno ogorčenje i gotovo ujedinio dvije najveće europske sile. Tema mogućeg braka Marije Ane postala je velika diplomatska afera u europskoj politici. 20. godina 17. stoljeća.
Dok je još bila dijete, postojao je plan da se uda za svog rođaka, nadvojvodu Ivana Čilesa, sina Ferdinanda II, budućeg cara Svetog Rimskog carstva. Ali taj plan je propao kada je Ivan Čiles umro, 1618. godine. U to vrijeme Španjolska i Francuska bile su u još jednom sukobu za prevlast. I upravo tada pojavila se šokantna ponuda, savez s Engleskom. Sada je planirano da se Marija Ana uda upravo za Karla, princa od Walesa i nasljednika engleskog, škotskog i irskog prijestolja. Bio je to hrabar, gotovo nezamisliv potez, ujedinjenje dvaju povijesnih rivala putem braka. Ipak, u nemilosrdnoj igri europske političke moći ništa nije bilo isključeno. Tako su započeli zloglasni pregovori o španjolskom braku, kraljevski rizik koji će odjeknuti kroz dvorove i kraljevstva podjednako. Ti su pregovori započeli 1621. godine nakon smrti Filipa III. I dolaska na prijestolje Marijinog, Aninog brata, kao kralja Filipa IV. Novi savjetnici sada su vodili vladu u Madridu i savjetovali su da se bračna savez s Engleskom treba poticati. Pregovori su se vukli godinama, a kulminirali su 1623. godine bizarnim događajem kada su princ Charles i vojvoda od Buckinghama otputovali u Španjolsku prerušeni kako bi nastavili pregovore. Kad su stigli na španjolski dvor i otkrili svoj identitet, isprva se činilo da sve ide dobro, ali su se pregovori potom raspali. Charles je smatrao da su ga loše tretirali i vratio se u Englesku. Nije se vratio samo razočaran, već je donio i diplomatsku katastrofu. Planovi za brak nisu se samo raspali, već su se urušili, izazavši bijes, skandal i lančanu reakciju koja je dovela do otvorenih ratova. Do 1625. godine Anglo-španjolski rat je započeo i trajao je 5 krvavih godina. Kralj Filip sada je trebao pronaći novog muža za svoju mlađu sestru, a savršenog kandidata pronašao je unutar vlastite obitelji. Nakon propasti pregovora o španjolskom braku i ulaska u rat, španjolska vlada se sada vratila ideji da Mariju Anu uda za jednog od njezinih brojnih rođaka. Tako je 1626. godine Marija Ana bila zaručena za svog rođaka, nadvojvodu Ferdinanda od Austrije, sina i nasljednika cara Ferdinanda II. On je također bio mlađi brat nadvojvode Ivana Karla, koji je nekoć bio predložen kao muž za Mariju Anu. Prije njegove prerane smrti nekoliko godina ranije, pregovori o braku su se odužili 2 godine, jer su se nastavile nesuglasice oko miraza i prava nasljeđivanja u Španjolskoj. Na kraju, tek krajem 1629. godine, Marija Ana i njezina pratnja konačno su napustile španjolski dvor i krenule prema Beču. Putovanje je trajalo više od godinu dana zbog velikog kašnjenja uzrokovanog razornom epidemijom bubonske kuge, jednom od najgorih u ranoj modernoj povijesti Italije. Prije nego što se vjenčanje moglo održati, Ferdinand je, oprezan zbog idealiziranih portreta koje to je dobio, odlučio potajno vidjeti svoju buduću suprugu. Tek nakon tog privatnog pregleda pristao je nastaviti s brakom. Dana 20. veljače 1631. Marija Ana udala se za budućeg cara Ferdinanda III. U Beču. Sa 24 godine. Smatrali su je prilično starom kraljevskom nevjestom, ali bila je blizu po godinama svom novom mužu, koji je bio samo godinu mlađi, s 23 godine. Unatoč političkoj prirodi tog braka, brak se pokazao iznenađujuće toplim i punim nježnosti. Ferdinand je bio duboko odan i vjeran supruzi tijekom cijelog braka, što je tada bilo rijetko među kraljevima. Vesela i živahna narav Marije Ane uravnotežila je ozbiljniju osobnost Ferdinanda, unoseći vedrinu u inače ozbiljan dvor. Ali njihov se brak odvijao u sumornoj pozadini brutalnog i neumoljivog 30-godišnjeg rata, koji je poharao Europu i ostavio pustoš za sobom. Kako bismo razumjeli Marijin Anin život u središnjoj Europi nakon udaje za Ferdinanda, moramo pogledati sukob koji je tamo objesnio u prvoj polovici 17. stoljeća. Njemačka je bila podijeljena zbog vjere. Od početka protestantske reformacije 1517. povremeno su izbili ratovi katolika i protestanata. Među desecima velikih njemačkih država tijekom 16. stoljeća
Ovi su sukobi ponovno eskalirali 1618. godine, nakon što su protestanti u Bohemiji, kraljevstvu koje odgovara današnjoj Češkoj, a kojim su vladali Habsburgovci, pokušali pružiti otpor nastojanjima da se ponovno nametne katoličanstvo u Pragu i drugim mjestima. Bohemski rat proširio se u 30-godišnji rat 1618. i 1619. godine kako se sve više njemačkih država priključivalo sukobu. Čak i dok je Marija Ana bila u središtu pregovora s Engleskom oko španjolskog braka u prvoj polovici 1620-ih. Habsburgovci su nizali pobjedu za pobjedom i izgledalo je da će ostvariti svoj cilj nametanja svoje vlasti nad cijelom Njemačkom. Ali tada su, kako bi spriječile pobjedu Habsburgovaca, druge velike protestantske sile počele intervenirati u sukob. Kraljevina Danska se uključila 1625. godine, a potom je uslijedila intervencija Švedske 1629. godine. Kako su te protestantske sile intervenirale, njihove su vojske potiskivale Habsburgovce prema jugu iz Njemačke, natrag prema Austrijskoj Češkoj. Cijeli gradovi su pretvoreni u ruševine, a nekada sigurne zemlje su propale u samo nekoliko dana. Rat se približavao i uskoro će stići čak i do kraljevske obitelji Habsburg. Kad je Marija Ana stigla u Austriju, rat je već odnio živote nekoliko stotina tisuća muškaraca. Ali najgore posljedice osjetilo je civilno stanovništvo, jer su farme spaljene, cijeli gradovi i mjesta uništeni. Svakodnevni život je bio poremećen i razvila se glad. Na nekim mjestima procjenjuje se da je između 4 i 10 milijuna ljudi umrlo prije završetka rata, što ovaj rat čini najrazornijim ratom u povijesti ranonovovjekovne Europe. Čak ni u raskošnim habsburškim palačama Marija Ana nije mogla zanemariti patnju. Izvan carstva, kojim je vladala njezina nova obitelj, sve se raspadalo, a užasi rata su se sve više približavali. Sve to vrijeme njezin je suprug, duboko uključen u sukob, često bio odsutan na bojištu. To nije progonilo samo svijet oko nje, već je obilježilo cijeli njezin život. Od trenutka kada se udala, Marija Ana je postala kraljica, supruga i Ugarske i Češke, ali njezin uspon tu nije stao. Godine 1637. nakon smrti svekra, njezin suprug postaje car Svetog Rimskog carstva, a Marija Ana carica u jednom od najkritičnijih trenutaka europske povijesti. Unatoč činjenici da su Francuzi uglavnom bili katolici, izravno su intervenirali u rat od 1635. godine kako bi održali protestantske njemačke države. Kako bi smanjili moć Habsburgovaca, austrijski Habsburgovci su, kada se to dogodilo, trebali pomoć svojih španjolskih rođaka. Marija Ana bila je važna poveznica između austrijske i španjolske vlade, redovito pišući svom bratu, kralju Filipu IV. Od Španjolske. Nagovarala ga je da nastavi rat protiv Francuza i njihovih saveznika te podržava austrijsku stranu. Dok je njezin suprug često bio odsutan, vodeći vojne pohode diljem Njemačke, Marija Ana postala je središnja figura na austrijskom dvoru. Umjesto da se oslanja na muške ministre, Ferdinand joj je povjerio stvarnu moć, imenujući je regenticom u više navrata. Rijetka čast, koja je mnogo govorila o njegovom povjerenju, u njezinu prosudbu i političku vještinu. Ali dok je vladala u njegovoj odsutnosti, nad njom se nadvila još jedna kraljevska dužnost, mnogo osobnija, mnogo opasnija i ona koja će završiti slomljenim srcem. Marija Ana je često bila trudna nakon udaje za Ferdinanda. Od kraljevskih žena se u kasnom srednjem i ranom novom vijeku očekivalo da pokušaju imati što više djece. Jedno od 3 djece umrlo bi u dojenačkoj dobi, a ostale su kasnije odnosile bolesti poput ospica i velikih boginja. Najbolji način za osiguranje kraljevske loze bio je dakle imati što više djece i to po mogućnosti više sinova. Budući nasljednik Ferdinanda, treći zapravo je rođen unutar 2 godine nakon njegovog i Marije Ane braka. To je bio budući Ferdinand IV. Rođena u rujnu 1633. drugo dijete Marije Ane, kći, po imenu Marijana po svojoj majci, rođena je u prosincu 1634. samo 15,5 mjeseci nakon Ferdinanda. Drugi sin, Filip August, rođen je 1637. ali je umro prije nego što je navršio 2 godine. Treći sin, Maksimilijan, nije doživio ni svoj prvi rođendan. Na kraju je, međutim, 1640. godine rođen zdrav drugi nasljednik,
To dijete, po imenu Leopold, kasnije će naslijediti Habsburške posjede krajem 1650-ih i postati jedan od najdugovječnijih i najuspješnijih Habsburških vladara u gotovo 900 godina dugoj povijesti obitelji. Kako su 1640. odmicale, Marija, Ana i Ferdinand su najvjerojatnije vjerovali da će Leopold biti njihovo posljednje dijete. Marija Ana je sredinom 1640-ih bila blizu 40. godine. Zato je bilo iznenađenje kada je Marija Ana krajem 1645. neočekivano ponovno ostala trudna. Posljednji neočekivani preokret u već burnom životu. Ali ova 6. i posljednja trudnoća neće donijeti slavlje. Posljednja trudnoća Marije Ane završit će tragedijom, dijelom zbog kaotičnog stanja u Austriji. Godine 1646. Šveđani su uz pomoć Francuza stekli prednost u 30-godišnjem ratu i sredinom 1640-ih napredovali prema Češkoj i Austriji. Marija Ana i obitelj bili su u kraljevskoj rezidenciji u Lincu kad su doznali za brzo napredovanje neprijatelja na dotad sigurna područja izvan dosega Šveđana i njihovih saveznika. U stanju panike, kraljevska obitelj pobjegla je u Beč dok su se neprijateljske snage približavale. Pritisak je bio ogroman, a dvor u previranju. Carstvo se raspadalo na rubovima, a Prag bi na kraju pao pod nadiruću švedsku vojsku prije kraja rata. U tom kaosu i strahu Marija Ana ostaje trudna sa 6. djetetom. Tada se dogodilo nezamislivo. Kuga je stigla u Beč. Najsigurniji način da se izbjegne kuga u to vrijeme bio je jednostavno pobjeći iz grada u koji je stigla i smjestiti se u vladarsku kuću daleko od drugih ljudi. Marija, Ana i njezina djeca stoga su se vratili u Linz unatoč opasnoj vojnoj situaciji. Nedugo po dolasku ona se razboljela. Njezino se stanje pogoršalo tijekom sljedećih tjedana, a 12. svibnja 1646. počela je da jako krvariti. Liječnici su zaključili da dijete ima najveće šanse preživjeti ako ga izvade iz nje. Strašna praksa koja je bila previše uobičajena u ranonovovjekovnom svijetu. Marija Ana umrla je od gubitka krvi 13. svibnja 1646. u dobi od 39 godina. Dijete je živjelo samo nekoliko sati, a zajedno su pokopani u Habsburškoj carskoj kripti u Beču. 30-godišnji rat trajao je još 2 godine, čak i kada je Marija Ana umrla 1646. godine, mirovni pregovori već su bili u tijeku u Vestfaliji i Osnabrücku na sjeverozapadu Njemačke. Habsburgovci su morali prihvatiti poraz i uspostavljeno je načelo da europske države više ne mogu intervenirati u poslove drugih zemalja i kneževina kada je riječ o njihovim vjerskim pitanjima. Unatoč njihovoj ljubavi, Marijin Anin suprug će se još 2 put ženiti, ali su upravo sinovi i kćeri koje je imao s Marijom Anom bili važni. Oni će vladati Austrijom i dati buduće kraljeve Španjolske. Marija Ana rođena je na Badnjak 1634. godine u Vimeneuštatu, južno od Beča. Njezin otac bio je nadvojvoda Ferdinand od Austrije, sin cara Ferdinanda II. I jednog od najmoćnijih ljudi u srednjoj Europi. Otac Marije Ane bio je i kralj Ugarske i Hrvatske, među brojnim titulama austrijskih Habsburgovaca u 17. stoljeću. Samo 3 godine nakon rođenja Marije Ane, njezin otac naslijedio bi carsko prijestolje. To je značilo da će svako dijete Ferdinanda postati važan dio bračnih saveza u kojima su sudjelovale sve europske kraljevske obitelji. U to vrijeme majka joj je bila Marija Ana od Španjolske, kći španjolskog kralja Filipa III, zbog čega je Marija Ana bila potomak 2 najmoćnijih europskih kraljevskih obitelji. Ali njihov je savez bio više od strateškog braka, to je bio brak krvi. Roditelji Marije Ane bili su bliski rođaci, dio opsesivne prakse dinastije Habsburg da se sklapanjem brakova unutar obitelji zadrži moć. Ovo stalno sklapanje brakova oblikovat će sudbinu Marije Ane na načine koje nitko nije mogao predvidjeti, što ćemo uskoro vidjeti. Cijena ove kraljevske tradicije bila je daleko veća nego što je itko mogao zamisliti, što je dovelo do šokantnih i razarajućih posljedica za život Marije Ane. Marija Ana je odrasla i školovala se u Austriji tijekom ratnog razdoblja. Njezin otac bio je duboko uključen u zloglasni 30-godišnji rat koji je počeo 1618.
i bio je odlučan da ga privede kraju. Do 1645. godine, kako su mirovni pregovori dobivali na zamahu, pažnja se preusmjerila na budućnost Marije Ane, točnije na njezin brak, ključni dio u velikoj šahovskoj ploči Habsburških saveza. Plan je bio jasan, udala bi se za španjolskog princa. Čovjek o kojem je riječ bio je Baltazar Carlo, princ od Astorija i Girone. Bio je jedini sin kralja Filipa, četvrtog od Španjolske, iz njegovog prvog braka s Elizabetom od Francuske, koja je umrla 1644. godine, ali postojao je jedan očit problem. Baltazar Carlo bio je prvi rođak Marije Ane, sin brata njezine majke. Ipak, za Habsburgovce, tako bliske krvne veze jedva da su predstavljale problem. Do 1646. postignut je dogovor. Kad Marija Ana postane punoljetna, za nekoliko godina, udala bi se za Baltazara, koji je bio 5 godina stariji. Tada je sudbina intervenirala u listopadu 1646. Samo nekoliko tjedana nakon njihove zaruke, Baltazar Carlo se razbolio. Umro će ubrzo nakon toga, vjerojatno od velikih boginja, samo nekoliko dana prije svog 17. rođendana. Zaruke su bile prekinute, a Španjolska je iznenada ostala bez nasljednika. To je izazvalo krizu za Filipa IV, udovca bez muškog nasljednika. Bio je pod velikim pritiskom da osigura dinastiju. Njegovo rješenje? Šokantan prijedlog. Budući da Baltazar više nije mogao oženiti Mariju Anu, Filip bi se sam oženio njome. Nevjerojatno, dogovor je prihvaćen, ali je vjenčanje moralo biti odgođeno zbog mladosti Marije Ane. Ali 7. listopada 1649. udala se za svog ujaka u crkvi izvan Madrida. Imala je samo 14 godina, a on 44. Marija Ana se trudila prilagoditi životu u Madridu. Sa samo 14 godina sada je bila kraljica, supruga najvećeg carstva na zemlji. Španjolska vlast protezala se preko Amerike, Filipina i golemih teritorija izvan toga, čineći je pravom svjetskom supersilom. Njezin suprug, Filip IV, bio je na dvoru poznat kao Rey Planeta, kralj planeta, veličanstvena titula koja je simbolizirala doseg njegova carstva diljem svijeta. Gurnuta u središte španjolske kraljevske obitelji, Marija Ana je kao vrlo mlada morala brzo prilagoditi. Usavršila je španjolski jezik, snalazila se u složenoj dvorskoj politici i pripremala se za mnogo veću ulogu. Iako je bila Filipova supruga, na kraju će postati prava sila iza prijestolja. Brak Marije Ane i Filipa ubrzo je rezultirao djecom. Njihovo prvo dijete, Margareta Tereza, rođena 1651. doživjela je sudbinu sličnu majčinoj kroz dinastičko ponavljanje. Tada je uslijedila tragedija kada su dvoje njezine djece, Marija Ambrozija i Ferdinand Toma, umrli u dojenačkoj dobi. Marija, Ana i Filip imali su još 2 sina, Filipa Prospera, 1657. i Karla Carlosa, 1661. Ali nesreća je ponovno pogodila, kada je Filip Losperov umro 1661. godine, ostavivši samo Karla kao posljednju nadu za španjolsko prijestolje. Godine 1665. svijet Marije Ane zauvijek se promijenio. Filip IV, njezin suprug i ujak, umro je, ostavivši iza sebe slomljeno carstvo i krhkog nasljednika. Carlo, koji je imao tek nešto manje od 4 godine, postao je kralj. Ali budućnost Španjolske bila je sve samo nesigurna, a Marija Ana je trebala preuzeti glavnu ulogu u jednom od najburnijih razdoblja njezine povijesti. Od početka je bilo jasno da Carlo, poznat kao kralj Carlo II od Španjolske, neće moći dugo samostalno vladati. S 4 godine bio je premlad za vladanje. Čak i kada je postao punoljetan, njegovim dvorom su dominirali moćni plemići sve do njegovih kasnih tinejdžerskih godina. Budući da je Španjolskoj očajnički trebala čvrsta ruka, brzo je donesena odluka da će Marija Ana služiti kao regentica tijekom maloljetnosti svoga sina. U suštini, postala je de facto vladarica Španjolske, zamjenska monarhinja, sve dok Carlo nije mogao sam preuzeti prijestolje. Ali vladati Španjolskom kao ženska regentica na jednom od najpatrijarhalnijih dvorova u Europi nije bio nimalo lak zadatak. Iako je nosila titulu regentice, njezin su autoritet neprestano osporavali visoki španjolski plemići koji su imali ogroman utjecaj.
U godinama koje su uslijedile, Marija Ana suočila se s ogromnim izazovom kao regentica. Španjolska je nekada bila najveća svjetska sila, a njezino se carstvo širilo Amerikama. Potaknuta naizgled beskonačnim zlatom i srebrom iz rudnika Meksika, Perua i Bolivije. Ali do 17. stoljeća to je bogatstvo presušivalo, a politička stagnacija, ekonomski problemi i unutarnji nemiri u Španjolskoj postajali su nemogući za ignorirati. Sada je na Mariji Ani bilo da preokrene španjolski pad, dok je istovremeno upravljala stalnim ratovima koji su iscrpljivali resurse i moral. Jedan od najdužih sukoba bio je rat s Portugalom, koji je pod španjolskom vlašću od 1580. ali se pobunio 1640. Kad je Marija Ana preuzela vlast, bilo je jasno da je rat nemoguće dobiti, posebno jer su Francuska i Engleska podržavale Portugalce. Pod utjecajem svog isusovačkog savjetnika, kardinala Juana Everarda Nitarda, Marija Ana donijela je hrabru odluku da će Španjolska smanjiti svoje gubitke. Godine 1668. potpisala je ugovor iz Aachena i Lisabona. Time je okončala rat s Francuskom i Portugalom te službeno priznala neovisnost Portugala. Ali problemi Španjolske bili su daleko od kraja. Samo 4 godine kasnije ponovno je izbio rat, ovaj put s Francuskom. Razlog je bio taj što je Španjolska još uvijek kontrolirala Španjolsku Nizozemsku, današnju Belgiju i Luksemburg, a kralj Louis XIV od Francuske bio je odlučan da to preuzme za sebe. Tako je borba za opstanak Španjolske bila daleko od kraja. Koliko god međunarodne borbe Španjolske bile teške, nisu bile ništa u usporedbi s krizom koja se odvijala kod kuće. Kako je odrastao, bilo je jasno da kralj Karlo II, jedini preživjeli sin Marije Ane, nije bio dobro. Povjesničari i medicinski stručnjaci i dalje raspravljaju o Karlovim problemima, no zapisi prikazuju tmurnu sliku. Njegovo tijelo se nikada nije potpuno razvilo, jedva je mogao hodati bez pomoći. Imao je toliko izraženu habsburšku čeljust da je teško žvakao hranu, a njegove mentalne sposobnosti bile su ozbiljno narušene. Prerano je ostario, u 20-ima je imao simptome slične demenciji i tada je počeo ćelaviti. Njegovi suvremenici su ga zvali El Regisado, začarani kralj, jer su mnogi vjerovali da su njegovi brojni fizički i intelektualni problemi posljedica čarobnjaštva. Ali pravi razlog za zabrinutost bio je mnogo zlokobniji. Karlovo stanje vjerojatno je bilo posljedica teškog srodstva, koje se tijekom generacija oslabilo habsburšku lozu. Vjerojatno je patio od kombinacije genetskih poremećaja, uključujući hormonske poremećaje, epilepsiju, deformacije kostiju i još mnogo toga. To nije bila slučajnost. Marija Ana se udala za vlastitog ujaka, a oboje su potjecali iz dinastije koja se stoljećima međusobno ženila. Karlov koeficijent inbreidinga, mjera genetske sličnosti roditelja, bio je šokantno visok. Zapravo, neka istraživanja sugeriraju da je njegova genetska struktura bila jednako inbredirana kao kod djeteta rođenog od brata i sestre. Suvremeni istraživači kao uzrok njegovog stanja navode autosomno recesivne bolesti ili herpesnu infekciju zadobivenu u dojenačkoj dobi, uzrokujući hidrocefalus, što je pretjerano nakupljanje cerebrospinalne tekućine u mozgu. Do 1670-ih postalo je neosporno da Karlo nikada neće moći samostalno vladati Španjolskom. Već se boreći na svjetskoj pozornici, Španjolska se sada suočila s još većom noćnom morom, carstvom kojim vlada kralj koji jedva može funkcionirati. Karlo je postao punoljetan 1675. sa 14 godina, čime je završila regentska vladavina njegove majke. Zbog dvorskih frakcijskih borbi i Karlove nesposobnosti za samostalnu vladavinu, Marija Ana je organizirala dogovor kojim je 1677. ponovno uspostavljeno regentstvo. Povratak Marije Ane na vlast bio je kratkotrajan, iako je bila nadmudrena. Kada je Ivan Josip od Austrije, izvanbračni sin pokojnog kralja Filipa IV., a time i polubrat Karla II., preuzeo kontrolu nad regentstvom. Na vlasti je bio samo 2 godine prije smrti, 1679. Nakon Ivanove smrti ponovno je preuzela regentstvo i ponovno postala najmoćnija osoba u Španjolskoj. Ovaj put zadržat će vlast do kraja svog života.
Jedna od najvećih briga Marije Ane tijekom druge regentstva bila je osiguranje budućnosti španjolske monarhije. Karlo II. Bio je fizički i mentalno nesposoban za vladanje, ali možda bi mogao dobiti nasljednika koji bi mogao obnoviti dinastiju. Kako bi to osigurala, dogovorila je brak sina s Marijom Luizom Orleanskom, nećakinjom kralja Luja XIV. 1679. Brak je za Mariju Luizu bio nesretan, a što je još gore, nije donio djecu. Nakon godina patnje na stranom dvoru, umrla je 1689. godine vjerojatno od upale slijepog crijeva, iako su kružile glasine o trovanju. Odlučna da osigura nasljednika, Marija Ana je dogovorila da se Karlo ponovno oženi u roku od nekoliko mjeseci. Njegova druga supruga, Marija Ana od Neuburga, bila je kći njemačkog plemića, odabrana zbog reputacije njezine obitelji po plodnosti. Pa, njezini roditelji imali su 17 djece, ali sve je to bilo uzalud. Karlo je ostao bez nasljednika. Ove godine bile su vrlo teške za Mariju Anu. Stalno je bila zabrinuta zbog španjolskog propadanja, stanja svog sina, dinastije Habsburg i često se svađala sa svojom snahom. Do ranih 1690-ih bolno je postalo jasno da Karlo nikada neće imati dijete. Njegovo se zdravlje brzo pogoršavalo, a mnogi su na dvoru vjerovali da je smrt neizbježna. Marija Ana, međutim, nije doživjela njegove posljednje dane. Sredinom 1690-ih razvila je ono što se čini da je bio rak dojke. Nakon godina političkih borbi i neuspjelih pokušaja da osigura budućnost Španjolske, umrla je 16. svibnja 1696. u Madridu u 61. godini. Infanta Margarita Teresa, ili Margareta Teresa na engleskom, rođena je 12. srpnja 1651. u kraljevskoj palači Alcazar u Madridu. Njezin otac bio je kralj Filip IV. On je bio vladar Španjolske od 1621. godine, nakon što je stupio na prijestolje kada je imao samo 15 godina. Margaretina majka bila je Marijana, ili Marija Ana od Austrije, kći Ferdinanda III., vojvode od Austrije i cara Svetog Rimskog carstva. Roditelji Margarete Terezije nisu bili samo daleki rođaci, bili su mnogo bliži nego što bi itko trebao biti. Njezin otac bio je iz španjolske grane obitelji, a majka iz austrijske. Ali njihova povezanost bila je mnogo dublja jer su, u šokantnom primjeru kraljevskog srodstva, bili ujak i nećakinja. Bliske krvne veze Margaretinih roditelja imale su svoju cijenu. Od 5 djece, 3 je umrlo u ranom djetinjstvu. Samo su 2 preživjeli, Margaret i njezin mlađi brat, Carlos, poznat kao Charles na engleskom. Ali preživljavanje nije značilo i spas. Carlos je bio živi dokaz užasa srodničkog parenja. Zapravo, koeficijent srodničkog parenja kod Margarete i Carlosa bio je groteskno visok, a neka su istraživanja sugerirala da su bili jednako srodni kao djeca, rođena između brata i sestre. Margareta je možda imala više sreće, ali nije bila potpuno pošteđena, iako je bila znatno zdravija od svog brata. Ona je nosila Habsburšku kletvu na svoj način. Kao što ćemo vidjeti, Margareta je odrasla u veličanstvu kraljevske palače Alcazar, u svijetu raskoši gdje je svaka njezina želja bila ispunjena od strane vojske, sobarica i slugu. Na primjer, infantkinja je često uživala u slatkišima i čokoladi, koje je morala skrivati od dvorskih liječnika. Ipak, ispod te raskoši skrivala su se gušeća ograničenja madridskog dvora, gdje je svaki pokret, svaka riječ, svaki pogled bio određen neumoljivim kraljevskim bontonom. Kao princeza moćne dinastije Habsburg, dobila je najbolje obrazovanje koje su novac i moć mogli pružiti. Učila je više jezika i usavršila njemački kako bi lakše komunicirala s austrijskim rođacima Habsburgovcima. I učila je latinski, sveti jezik znanosti i rimokatoličke crkve. Ali nijedno obrazovanje nije je moglo pripremiti za sudbinu koja ju je čekala. Kako je Margareta odrastala, nije mogla zanemariti očitu razliku u godinama između svojih roditelja. Njezin otac bio je gotovo 30 godina stariji od njezine majke, ali ako ju je taj detalj uznemiravao, nikada to nije pokazala. Bez obzira na razliku u godinama, njezini su je roditelji obožavali. Ona je bila njihov dragulj, jedino zaista zdravo dijete koje je njihov brak donio,
i dijelili su je s puno ljubavi. Svojim nježnim crtama lica i živahnim duhom, Margareta je očaravala sve oko sebe. Bila je njihov mali anđeo, nadimak koji su s obožavanjem šaptali i obitelj i prijatelji. Možda su zato njezini roditelji angažirali jednog od najvećih europskih slikara da je ovjekovječi na zadivljujućem portretu dok je imala samo 5 godina. Portret koji će postati jedna od najpoznatijih slika u povijesti. Velázquezova slika je nekada bila poznata kao La Familia, obitelj. Danas se zove Las Meninas, što znači dvorske dame. Ovo je prikladniji naslov, jer prikazuje Margaretu kojoj poslužuju nekoliko članova osoblja koji joj popravljaju haljinu. Među mnogim likovima prikazanim na slici ističe se još jedna osoba, Marie Barbola, dvorska dama s patuljastim rastom. U doba kada su osobe s njezinim stanjem često bile svedene na puku zabavu za plemstvo, Velázquez je učinio nešto radikalno. Umjesto da je prikaže kao šalu, dao joj je dubinu, dostojanstvo i prodoran pogled. To sugerira složen unutarnji svijet. Velázquez se pojavljuje na remek dijelu kao tihi promatrač raskošnog, ali krutog španjolskog dvora. U Las Meninas mogu se vidjeti i drugi ljudi na slikama i u ogledalima, uključujući i Margaretine roditelje, a ovo nije bila ni jedina poznata slika Margaret. Velázquez je naslikao čak 5 portreta princeze u njezinoj mladosti, ovjekovječio njezinu ljepotu i kraljevsku eleganciju. Zapravo, bila je jedna od najčešće portretiranih mladih osoba u cijeloj ranonovovjekovnoj Europi, stvarajući svoju sliku moći i prestiža. Iako je to u suprotnosti s tužnom sudbinom koja ju je čekala, to bi se suvremenim ljudima moglo činiti teško shvatljivim. Već 1656. kad je naslikana slika Las Meninas i Margareta imala 5 godina, na španjolskom dvoru raspravljalo se o njezinoj udaji. U nemilosrdnom svijetu kraljevske politike, brak nikada nije bio stvar ljubavi, već moći. Osjećaji i osobne želje nisu značili ništa kada su dinastije bile u pitanju. Kao kći španjolskog kralja, Margareta nije bila samo princeza, već figura visokog uloga u brutalnoj igri europske diplomacije. O njezinoj budućnosti odlučeno je prije nego što je shvatila. Na primjer, u jednom je trenutku postojala sugestija da bi se mogla udati za Karla Stuarta iz engleske kraljevske obitelji. Vratio se na englesko prijestolje kao kralj Karlo II. Engleske, Škotske i Irske. 1660. nakon kratkog republikanskog razdoblja u Engleskoj 1650. Takav bi se nedostatak iskoristio za neočekivani savez s Englezima, dok su Francuska i Španjolska bili žestoki suparnici za prevlast u zapadnoj Europi. Na kraju se Karlo ipak oženio Katarinom od Braganze, portugalskom nevjestom, 1662. godine. Propast pregovora o udaji Margarete za Karla Stuarta prvenstveno je bila posljedica protivljenja kralja Filipa. Umjesto toga, vjerovao je da bi se njegova kći trebala udati za člana austrijske grane obitelji Habsburg. Izgledalo je da ga uopće ne brine to što bi ovaj brak dodatno produbio srodstvo unutar obitelji. Uostalom, to je jednostavno bio način na koji su Habsburgovci zadržavali vlast u svojim rukama. Što se tiče Margarete, ona nije imala pravo glasa o svojoj sudbini. Kada su pregovori između Madrida i Beča započeli, Margareta je vjerojatno bila blaženo nesvjesna šokantnih posljedica koje će ovaj savez donijeti. Imala je tek 11 godina kada je na kraljevskom dvoru objavljeno da će se udati za Leopolda iz kuće Habsburg. Kao i njezina majka prije nje, Margareta je sada bila predodređena nastaviti incestnu tradiciju Habsburgovaca i udati se za vrlo bliskog člana obitelji, čovjeka koji joj je bio i prvi rođak i ujak. Leopold je bio mlađi brat njezine majke i uspio je postati nadvojvoda Austrije, kralj Ugarske, Hrvatske i Češke, te sveti rimski car u brzom nizu krajem 1650-ih. Čak i u ranonovovjekovnoj Europi postojali su određeni standardi o tome kada je dijete dovoljno staro za brak. Margareta je bila zaručena za svog ujaka početkom 1663. godine, ali smatralo se da je premlada da bi se brak tada mogao sklopiti. Umjesto toga, tek u travnju 1666. kada se približavala svom 15. rođendanu, Margareta je krenula iz Madrida na put za Beč. Šestomjesečna turneja
završila je dolaskom španjolske kraljevske pratnje u Beč u prosincu 1666. Svadbena ceremonija održana je nekoliko dana kasnije, 12. prosinca. Bio je to veličanstven događaj, kojem su prisustvovali mnogi od najmoćnijih europskih kraljeva i uglednika, bez ikakve štednje na troškovima. I veliki vojvoda tu nije stao. Slavlja su trajala tijekom cijele 1667. godine, ali iza tog sjaja već se odvijala mračna sudbina. Život u Beču bio je isprva neobičan i ponekad težak za Margaretu. Ona i njezin novi suprug imali su čudan brak. Možda će iznenaditi suvremene slušatelje, ali nisu pokušavali zanemariti blisku krvnu vezu. Ona ga je zapravo zvala ujakom. Unatoč ovoj neobičnoj situaciji, dobro su se slagali. Uživali su u nekim istim stvarima, uključujući umjetnost i glazbu. I Leopold se trudio da Margaret bude što ugodnije u novoj okolini. Kraljevske osobe poput Margaret često su napuštale domovinu kako bi se udale za stranog vladara ili princa, da sa sobom povedu članove svog starog osoblja. Tako da bi oko sebe imala neka poznata lica na dvoru u Beču dok se privikavala na svoj novi život. Možda su čak neki od tih ljudi bili prisutni u Madridu, dok je Velasquez slikao Las Meninas mnogo godina ranije. Margareta je ostala nostalgična za domom, čvrsto vezana uz španjolske korijene i nije puno radila na njemačkom jeziku. Kako je vrijeme prolazilo, njezina nekadašnja nježna ljepota počela je bljedjeti, te njoj je postajao sve bljeđi, crte lica umornije, a karakteristična habsburška čeljust sve izraženija. Brak je bio problematičan i na druge načine. Margareta je gotovo odmah nakon dolaska u Beč ostala trudna i rodila dječaka po imenu Ferdinand u rujnu 1667. godine. Preživio je 3,5 mjeseca i umro u siječnju 1668. Njihova se sreća činila promijenjenom rođenjem sljedećeg djeteta, kćeri Marije Antonije, koja je rođena u siječnju 1669. godine. Ona će biti jedino dijete Margarete koje će preživjeti. Dvoje druge djece nisu imale tu sreću. Sin, Ivan Leopold, rođen je 20. veljače 1670. godine, ali je nažalost preminuo u roku od nekoliko sati. Još jedna kći, Marija Ana, živjela je samo 2 tjedna prije nego što je preminula u veljači 1672. godine. I ovaj razarajući obrazac bio je znak onoga što dolazi. Margaretini teški nizovi trudnoća djelomično su bili posljedica njezinih vlastitih zdravstvenih problema. Iako je kao dijete bila mnogo zdravija od svog brata, imala je određenih zdravstvenih problema koji su se pojavili u godinama prije i nakon njezina dolaska u Beč. Po dolasku u austrijsku prijestolnicu, krajem 1666. ljudi su brzo počeli komentirati njezine česte bolesti. Neko su vrijeme mnogi promatrači to pripisivali stalnom naporu zbog trudnoće. U samo 6 godina podnijela je 6 trudnoća, uključujući 4 živa rođenja i 2 spontana pobačaja, a svaka ju je ostavljala slabijom i depresivnijom nego prije. Ali kako je vrijeme prolazilo, postalo je jedno jasno da se događa nešto mnogo zlokobnije. Margareta je često bila prikovana za krevet čak i kada nije bila trudna. Liječnici su joj dijagnosticirali povećanu štitnjaču, ali u 17. stoljeću nije bilo lijeka i njezino se stanje samo pogoršavalo. Stvari su za Margaretu krenule nizbrdo. U proljeće 1673. Margaretu su 3 tjedna mučili bolovi u trbuhu. Zatim je dobila groznicu. Postoje dokumenti koje su u to vrijeme napisali strani ambasadori na dvoru u Beču, a koji ukazuju na to da su mnogi bili ozbiljno zabrinuti da će Margareta umrijeti. Do početka ožujka. Imala je poteškoća s disanjem, a 10. ožujka pozvan je ispovjednik da čuje njezinu posljednju ispovjed i udjelio sakrament. Samo 2 dana kasnije, 12. ožujka, Margareta je preminula u nježnoj dobi od 21 godine. Obdukcija je otkrila potresnu istinu. U trenutku smrti nosila je još jednog dječaka. Njezin život, tragično prekinut, završio je u carskoj kripti u Beču, gdje je položena na vječni počinak. Smrt nadvojvotkinje i karice Svetog Rimskog carstva
dovela je do dugog razdoblja žalovanja na austrijskom dvoru. Pogrebne službe trajale su tjednima, sve do travnja. Leopold je bio shrvan smrću supruge u tako ranoj dobi. Međutim, to ga nije spriječilo da se ponovno oženi. Do kraja godine njegova nova supruga bila je nadvojvotkinja Claudia Felicitas od Austrije, članica tirolske grane Habsburgovaca. Ali za Leopolda brak nije bio zbog ljubavi, već zbog preživljavanja. Dinastička igra morala je nastaviti, a više nasljednika bilo je očajnički potrebno, po mogućnosti muških, kako bi vladavina Habsburgovaca mogla potrajati. Nakon Margaretine smrti, njezina prava na španjolsko prijestolje naslijedila je jedina preživjela kćer Marija Antonija. Marija Antonija od Austrije rođena je 18. siječnja 1669. u dvorcu Hoburg u Beču, glavnom gradu Austrije. Njezin otac bio je Leopold Pederšil, vrlo moćan čovjek. Bio je sveti rimski car, kralj Ugarske, Hrvatske i Češke. Njezina majka bila je Margareta Tereza od Španjolske, kći kralja Filipa IV. I Marijane od Austrije. Kao što sam već spomenuo, Habsburgovci su voljeli zadržati sve u obitelji. Drugi rođaci, prvi rođaci, čak i stričevi i nečakinje. I ta stoljeća neumornog međusobnog parenja kulminirala su s Marijom Antonijom. Ona nije bila samo proizvod jedne nesretne veze, već je rezultat generacija i generacija brakova između stričeva i nečakinja, što je dodatno pogoršalo genetsko propadanje dinastije. Naravno, i njezini roditelji bili su stric i nečakinja. Sve je to značilo da je Marija Antonija bila najviše imbridirana Habsburgovka svih vremena, nadmašivši čak i svog zloglasnog strica, Karla II. Od Španjolske. Imala je tako visok koeficijent imbrida da je bila više imbridirana nego dijete rođeno iz veze roditelja i potomka ili brata i sestre. Što je to značilo za Mariju Antoniju? Hoće li doživjeti istu tragičnu sudbinu kao Karlo II. Ili je nekako izbjegla prokletstvo opsjednutosti svoje obitelji? Čudom, Marija Antonija je rođena zdrava i bila je relativno normalno dijete, prkoseći očekivanjima s obzirom na njezinu ekstremnu srodnost. Ali ona je bila iznimka, a ne pravilo. Kao drugo dijete iz duboko incestuoznog braka svojih roditelja, bila je jedina koja je preživjela djetinjstvo, što je vjerojatno posljedica stoljeća srodnog parenja koje je oslabilo njezinu lozu. Prvo dijete njezinih roditelja bio je dječak po imenu Ferdinand, koji je umro godinu dana prije nego što se rodila Marija Antonija. Ivan i Marija Ana rođeni su 1670. i 1672. Nažalost, oboje su također preminuli unutar nekoliko sati ili dana nakon rođenja. Zatim, da stvar bude gora, njezina majka, Margareta Tereza, krhka i boležljiva žena, umrla je u ožujku 1673. sa samo 21 godinom. Godine srodničkog parenja su uzele svoj danak i, kao i mnogi Habsburgovci prije nje, bila je fizički slaba i mučila ju je loša zdravstvena situacija. Marija Antonija ostala je bez majke sa samo 4 godine, a kao jedino preživjelo dijete iz duboko srodničkog braka svojih roditelja, iznenada se našla u nesigurnoj situaciji. Bila je nasljednica nadvojvodstva Austrije, dok se otac nije ponovno oženio i dobio muškog nasljednika. Austrija nikada nije imala ženu vladara, a nije bilo jasno dopušta li to zakon. Ako bi Leopold iznenada umro, bili plemići prihvatili ženu vladara ili bi Austrija zapala u kaos. A Marija Antonija nije bila samo moguća nasljednica Austrije, već je imala i snažno pravo na španjolsko prijestolje, što ju je smještalo u središte jedne od najmoćnijih i najnestabilnijih dinastija u Europi. Marija Antonija možda je bila najviše imbridirana Habsburgovka svih vremena, ali njezin ujak Karlo, poznat kao Karlo II. Od Španjolske, najviše je zbog toga patio. Kao što je ranije spomenuto, Karlo je naslijedio španjolsko prijestolje 1665. godine, neposredno prije svog 4. rođendana. Nikada nije mogao samostalno vladati. Uvijek su mu trebali savjetnici i zastupnici koji su vladali umjesto njega. Zbog toga se na europskim dvorovima stalno govorilo o nasljeđivanju. Nakon smrti majke u ožujku 1673. Marija Antonija postaje zakonita nasljednica ujaka, kralja Karla II. Od Španjolske.
Iako je tada imao samo 11 godina, Karlovo krhko zdravlje i teški invaliditet naveli su mnoge da se pitaju može li uopće imati dijete. To je Mariju Antoniju učinilo pretpostavljenom budućom kraljicom Španjolske, predodređenom da naslijedi ne samo španjolsko prijestolje, već i njezino golemo carstvo koje se protezalo Europom, Amerikama i dalje. A s obzirom na Karlovo pogoršavajuće stanje, taj bi dan mogao doći mnogo prije nego što je itko očekivao. Kao rezultat svega toga, Marija Antonija je živjela svoj život pod povećalom. Diplomati su pomno promatrali njezine postupke kada su posjećivali dvor u Beču, a njezin je otac nastojao promovirati ideju da će ona jednog dana naslijediti Karla. To je rezultiralo velikom količinom habsburške propagande. Marija Antonija je u mladosti često pozirala za portrete, što je bilo uobičajeno među kraljevima. Njezin otac koristio je te slike za promicanje njezina prava na španjolsko prijestolje, šaljući ih po Europi i u Španjolsku. Kako bi je učinio vidljivom narodu i učvrstio njezin status, to je bilo nužno jer je bila žena. Da je u Beču postojao muški nasljednik španjolskog prijestolja, ne bi bilo potrebe za ovakvim propagandnim naporima. Strah od ženske vladavine bio je duboko ukorijenjen, a sama mogućnost da žena naslijedi španjolsko carstvo izazvala je šok u europskim dvorovima. Dok je Marija Antonija odrastala u Beču, ostala je blaženo nesvjesna političke oluje koja ju je okruživala, dok su velike sile Europe raspravljale o njezinoj sudbini. Odrastala je kao i svaka visokorođena habsburška princeza, okružena dvorskim formalnostima i poslugom koja je udovoljavala svakoj njezinoj potrebi. Obrazovanje joj je bilo primjereno kraljevskoj ženi tog doba, latinski, francuski, glazba i osnove humanističkog kurikuluma. Oni koji su je upoznali, opisivali su je kao tihu i ozbiljnu, ali inteligentnu i uglednu. No nakon smrti njezine majke, život je postao još stroži. S tim rečenim, Marija Antonija je imala brzu smjenu maćeha. Nekoliko mjeseci nakon smrti svoje supruge, Leopold se oženio svojom drugom rođakinjom, nadvojvotkinjom Klaudijom Felicitas od Austrije, članicom tirolske grane Habsburgovaca. Marija Antonija imala je dobar i blizak odnos sa svojom maćehom, ali i ona je umrla mlada 1676. godine od tuberkuloze. Leopold se potom oženio trećom suprugom, njemačkom plemkinjom i drugom rođakinjom, Eleonorom Magdalenom od Neuburga. Ona i Leopold imali su 10 djece, tako da bi gotovo svake godine Marija Antonija dobila novog polubrata ili polusestru. Iz tog trećeg braka rodio se dječak Josip. Godine 1678. to je značilo da Leopold napokon ima muškog nasljednika za svoje titule. Marija Antonija je sada bila jedina nasljednica španjolskog prijestolja. Ipak, kao što smo vidjeli, pitanje hoće li ona naslijediti Karla u Madridu ostalo je problematično. Naravno, uvijek je postojala još jedna mogućnost da Marija Antonija rodi vlastitog sina, habsburškog princa, koji bi bio savršen muški nasljednik za preuzimanje španjolskog prijestolja. Njezin otac, uvijek strateg, već je planirao njezinu budućnost dok je ona još bila samo dijete. Znajući da bi muški nasljednik mogao jednom zauvijek osigurati Španjolsku za njihovu krvnu lozu i osigurati španjolsko prijestolje, Leopold je dao šokantan prijedlog. Namjeravao je udati svoju 6-godišnju kćer Mariju Antoniju za njezinog vlastitog ujaka, 13-godišnjeg Karla II. Od Španjolske. Čak i u obitelji poznatoj po srodstvu, ova je veza bila iznenađujuća. Ne samo zato što su bili ujak i nećakinja, već i zato što nijedno od njih nije bilo spremno za brak. Karlo još nije ni dosegao pubertet, a Marija je bila premlada da bi imala djecu. 1676. službeno su objavili zaruke i planirali vjenčanje po punomoćniku za prosinac. Ali u posljednjem trenutku sve se raspalo. Sljedeće godine Karlo je obavijestio Leopolda da to ne može učiniti. Španjolskoj je trebao nasljednik, a njegova nećakinja je bila jednostavno premlada. Karlo II. Se 1679. oženio Marijom Luizom d'Orleans, čime su se zatvorila vrata Mariji Antoniji da postane kraljica Španjolske. Umjesto toga pojavio se novi plan. Trebala se udati za Viktora Amadeja, drugog mladog vojvodu od Savoje, koji je naslijedio titulu s 9 godina 1675. Ali taj brak se nikada nije ostvario.
Umjesto toga, 1685. godine Marija Antonija se udala za svog drugog rođaka, Maksimilijana II. Izbornog kneza Bavarske. Sa samo 16 godina napustila je Beč i otišla u München, započinjući novi život sa svojim suprugom. Ubrzo je Maksimilijan imenovan guvernerom Španjolske i Nizozemske, pa je par provodio mnogo vremena u Bruxellesu, u Münchenu i Bruxellesu. Marija Antonija bila je silno nesretna. Na prvi pogled brak nije bio loš. Maksimilijan je bio samo nekoliko godina stariji od nje, a bili su dovoljno daleki rođaci da donekle smanje habsburšku srodničku povezanost. Ali postojali su i drugi problemi. On je bio društveni ekstrovert, a ona povučena introvertkinja koja nije voljela dvorske ceremonije. Maksimilijan ju je često zanemarivao, a suvremenik ga je čak opisao kao jednog od najizopačenijih umova i srca koje se može zamisliti. Maksimilijan nije gubio vrijeme u izdaji svoje mlade supruge, otvoreno je pokazivao svoju ljubavnicu, dok je Marija Antonija podnosila hladan, bez ljubavi brak u koji je bila prisiljena. Njezina najveća patnja nije dolazila od nevjernog muža, već od vlastite proklete krvne loze. Poput mnogih svojih tragično upletenih predaka, imala je problema s trudnoćom, a dvojica sinova umrla su joj pri porodu, 1689. i 1690. Do 1691. godine Marija Antonija ponovno je bila trudna i, ne želeći više podnositi Maksimilijanova poniženja, pobjegla je u Beč, ostavivši svog nevjernog muža. Sada su se proširile glasine da se nema namjeru vratiti njemu. Zatim je u listopadu 1692. godine protiv svih izgleda rodila zdravog sina, Josipa Ferdinanda Bavarskog, dijete koje je moglo promijeniti tijek europske povijesti. Ali borba Marije Antonije za preživljavanje bila je daleko od završetka. Španjolski dvor je eruptirao od radosti zbog rođenja Josipa Ferdinanda, dugo očekivanog nasljednika. Ali ovaj trenutak tridžumfa došao je uz strašnu cijenu, život njegove majke. Marija Antonija je patila od postporođajne infekcije, stanja koje bi se danas lako izliječilo antibioticima. Ali u 17. stoljeću nije bilo takvog spasa. Tijelo se ili izborilo s infekcijom ili joj podleglo. Kako su tjedni prolazili, njezina je groznica bjesnila, a snaga joj je nestajala. Do prosinca je bilo jasno da gubi bitku. Tada, na Badnjak 1692. godine, sa samo 23 godine, Marija Antonija je izdahnula, ostavivši iza sebe svog malog sina Josipa Ferdinanda. Krhka nada za budućnost Španjolske. Ali, s još uvijek neizvjesnim nasljeđem, velike europske sile već su promatrale i čekale. Smrt Marije Antonije potpuno je otvorila pitanje španjolskog nasljeđa. Do tada je bilo jasno da njezin ujak, Carlo, ne može imati djece i da mu je zdravlje bilo užasno. Suvremenici su očekivali da će umrijeti svake godine, tijekom 1690-ih, iako se na kraju borio sve do kasne 1700. godine. Nakon smrti Marije Antonije, Habsburgovci su se žestoko borili za učvršćivanje prava na španjolsko prijestolje i carstvo. Njihov je argument bio da je sin Marije Antonije, mladi Josip Ferdinand, bio zakoniti nasljednik. Uostalom, on nije bio bilo kakav pretendenta. Bio je pravnuk kralja Filipa IV, koji je vladao Španjolskom od 1621. do 1665. što je njegovu krvnu lozu činilo jednom od najsnažnijih veza s posustalom španjolskom dinastijom. Većina promatrača na španjolskom dvoru složila se da je Marijin sin bio najizgledniji kandidat za nasljednika Karla nakon njegove smrti. Međutim, francuska kraljevska kuća Bourbon također je imala pravo na prijestolje. Kći Filipa IV, Marija Terezija, udala se za Luja XIV. Kralja Francuske još 1660. godine, a taj brak doveo je do mnogo djece i unučadi. Među tim unucima bio je dječak po imenu Filip, pravnuk kralja Filipa III. Od Španjolske, koji je vladao još početkom 17. stoljeća. Možda bi bio potpuno zanemaren da nije bilo tragedije. Godine 1699. jedini preživjeli sin Marije Antonije, Josip Ferdinand, umro je od velikih boginja najsmrtonosnije bolesti tog doba.
Njegovom smrću pravo Habsburgovaca na španjolsko prijestolje urušilo se. To ih je prisililo da svoje ambicije preusmjere na jednog od Leopoldovih mlađih sinova, Karla, koji će uskoro postati novi kandidat za golemo španjolsko carstvo. Dana 1. studenog 1700. godine, Karlo II. Začarani kralj umro je sa samo 38 godina kao izmijenjen čovjek. Njegov drugi brak nije donio djecu, a njegovom smrću španjolska Habsburška dinastija došla je kraju. Na samrtnoj postelji Karlo je donio sudbonosnu odluku. Imenovao je francuskog kandidata Filipa za nasljednika, osiguravši usklađivanje Španjolske s Francuskom. Ali to je izazvalo ogorčenje diljem Europe. Austrijanci, uz podršku Engleza i Nizozemaca, odbili su to prihvatiti i za nekoliko mjeseci kontinent je bio zahvaćen ratom. Tako je 1701. godine započeo brutalni rat za španjolsku baštinu, 13-godišnja borba koja je uvučila gotovo sve velike europske sile. Na kraju je francuski kandidat pobijedio i Filip V. je preuzeo španjolsko prijestolje, ali uz jedan uvjet. Španjolskoj i Francuskoj bilo je zabranjeno ujediniti se pod jednom krunom. U međuvremenu su Austrijanci bili obeštećeni španjolskim golemim europskim posjedima, uključujući Belgiju, Milano, Napulj i Sardiniju. Da su Marija Antonija ili njezin sin preživjeli, nasljeđivanje bi možda bilo daleko manje kaotično, a povijest sasvim drugačija. Hvala što ste gledali ovaj video. Na ovoj liniji uparenih princeza i najviše uparenoj lozi ili jednoj od najviše uparenih loza u povijesti. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Pišite mišljenje u komentarima. Ako želite više ovakvih videa ili o uparivanju, javite u komentarima. Nadam se da ste se pretplatili i uključili obavijesti kako biste dobili sve moje videe čim ih objavim. U svakom slučaju, to je sve od mene, pa se vidimo u sljedećem zaboravljenom životu. Hvala.